Ajmo sad malo secirati zakon. Promjene u samom zakonu su, rekao bih, kozmetičke naravi iz razloga što su moji prethodnici ovdje govorili jer smo 2019. imali u javnoj raspravi jedan cjelovitiji zakon, naravno sa minimalnim smanjenjem troškova, ali pozdravljamo 27. izmjenu u nadi da će biti i 28. izmjena zakona koje će ispuniti neke najave od prije korone. Izvješće o provedenom savjetovanju s javnošću kombinacija je glasa struke i građana, ali odgovori na prijedloge i upite otkrivaju nezatvorenu ranu RH, a to je, već sam rekao, nepostojanje međuresorne suradnje. Svako ministarstvo radi za sebe, svaki zakon stoji kao pusti otok. Ako imate problem koji uključuje više od jednog ministarstva, nekakvu agenciju, a rješenje se traži u okviru više zakona, zaboravite na to rješenje. Zaboravite. Zaboravite jer nećete ga doživjeti ni vidjeti. Kao Dante na ulazu u pakao, ostavite svu nadu vi koji ulazite u šumu hrvatskih propisa i zakona. Da se vratimo, tema je ovrha. Netko predloži da bi prvo trebalo otplaćivati glavnicu pa kamatu. Odgovor je, to se ne uređuje ovim zakonom. Netko se požali na maltretiranje agencija. Odgovor je, to nije u našoj nadležnosti i tako u nedogled. Problemi koji nastaju zbog ovrha ne mogu se urediti samo Ovršnim zakonom. Jasno, ali se moraju uzeti u obzir. U nekom trenutku, a najbolje, kada je najbolje? Tijekom izrade prijedloga samoga zakona. Ne naknadna pamet poslije, tijekom izrade prijedloga. Teško mi je slušati preplašene starce i starice, i ja sam skoro među njima, ali ne u njihovoj situaciji, koji me mole da nekome, bilo kome, kažem da ih prestanu zvati iz tih agencija za naplatu. To što oni rade nisu podsjetnici, to je maltretiranje bez nadzora i bez odgovornosti. Čovjek redovito svaki mjesec uplaćuje neki iznos za otplatu duga, 150 kuna, a oni ga zovu i kažu pa mogao bi ti 250 plaćati mjesečno da što prije otplatiš dug. A on nema perilicu za rublje već 5 godina jer nema za popravak. Da pojedinac radi to što rade agencije, dobio bi zabranu približavanja, kontaktiranja, a i vjerovatno neku kaznu. Nemojmo poticati kriminalno ponašanje i produbljivanje jada naših građana. Da to vodi pojedinac bio bi kriminalac, a pod otkriljem agencije nije, već je to sve dopušteno. Nisam bio populist ni dok sam bio mlađi političar, sigurno neću početi to biti ni sada. Dugovi se ne mogu zaboraviti ni izbrisati. Ne krivim ljude koji to traže jer to traže u državi koja je otpisala milijune i milijune dugova malo većih faca, onih koji su mogli platiti i oni koji su to radili sa kriminalnom namjerom. Podsjećam, više od 80% dužnika duguje manje od 5.000 kuna. Odgovor na pitanje zašto se toga ne mogu riješiti naši građani, jel? Ne može se tražiti samo u financijama i ekonomiji, niti u Zakonu o obveznim odnosima, već u spoznaji, jedino u spoznaji kako ustvari naši građani žive.